Teme razgovora i ovaj su put bile ekumenske, ali i pitanja o nedavnoj prošlosti, te traganje za zajedničkim odgovorima. Želio bih vam ovom prigodom izraziti svoje žaljenje za rušenje ili oštećenje križa na spomeniku u dvorištu parohijskog doma u Medarima. Evo, i taj čin svjedoči da postoje još uvijek ranjeni ljudi. Ili možda još teže, da postoje ljudi koji nose neku unutarnju prazninu iz koje ne prepoznaju da je križ jednako svetinja i nama katolicima i vama pravoslavnima. Episkop slavonski, gospodin Jovan, izrazio je radost ponovnog susreta te zahvalio na riječima utjehe. Osvrnuo se na stradanje izbjeglica s Bliskog istoka. A ko to danas najviše pati, najviše strada? To su hrišćani Bliskog istoka, čije stradanje je stravično i svakodnevno. Mi, znoseći rane, tražeći lijeka za svoje rane, a kad kažem svoje, ne mislim na rane jednog naroda ili jedne crkve, nego na zajedničke rane, tražeći lijeka tim ranama, i mi to, baš zato što smo mi osjetili stradanje, ne smijemo prećutati. I ovim je susretom potvrđeno kako odgovore na zajednička pitanja treba tražiti u evanđeoskom duhu, iskrenosti i bratskom poštovanju.